Na zalasku zlatnog doba židovske kulture u Španjolskoj 1135. godine u Kordobi se rodio istaknuti židovski filozof i liječnik Mojsije ben Majmon, poznat kao Majmonid. Miran suživot različitih vjera pod tadašnjom islamskom vlašću narušio uspon berberske dinastije Almoravida, koja je za sve nemuslimanske stanovnike naredila obraćenje, progonstvo ili smrt. Nakon što je 12 godina poput nomada lutala Španjolskom, Majmonova se obitelj seli u Maroko. Iako je uz očeve rabinske primao i poduke od najuglednijih arapskih učitelja, u novoj domovini upao u oči vlasti koja je počela ispitivati njegovu vjersku sklonost. U tadašnjim je prilikama ta slutnja progona bila dovoljna da se cijela obitelj odseli u Egipat. Nakon smrti oca i brata, u brizi za obitelj Majmonid se odlučio za liječničku profesiju. Obrazovan i savjestan, ubrzo postaje osobni liječnik egipatskog i sirijskog sultana Saladina. Zbog svojeg integrativnog pristupa pacijentu i etičnog postupanja postao je iznimno poštovan i hvaljen. U to vrijeme napisao je monumentalno i nenadmašno djelo Mišne Tora, u kojem sažima i strukturira Talmud, sve zakone i norme postbiblijskog judaizma. Filozofsko pak djelo, vodič neodlučnima, imalo je velik utjecaj na europsku srednjovjekovnu filozofiju. Sam je za njega rekao da ga je sastavio radi razumijevanja pravog duha zakona. Tvrdio je da se gotovo svi principi Aristotelove metafizike mogu iščitati i iz Biblije i Talmuda, te da ne postoji proturječje između objavljene istine i one koju spoznajemo umom. Isto tako, istaknuo je da put spoznaje Boga vodi preko filozofije, sposobnosti promišljanja i razvijanja vrlina. Svojim je tezama izazivao divljenje svojih suvremenika i nasljednika, ali i odbacivanje. Mnogi kršćanski skolastičari nadahnjivali su se njegovim učenjem. Majmonid je svojim učenicima i sam volio reći: trebali biste slušati istinu, ma tko je rekao? Umro je 13. prosinca 1204. oplakivan od mnogih zajednica diljem svijeta. Posmrtni ostaci preneseni su u Tiberijadu, a na njegovoj grobnici, koja je postala mjestom hodočašća, urezane su riječi: od Mojsija do Mojsija nije bilo nikoga kao što je Mojsije.